naravno s izdanjima koje imamo danas, a jučer smo imali onaj veliki sastanak u kojem je javnost obavještena, na kojem su bili i predstavnici državnog odvjetništva, i vojske, i policije, ministarstva prometa, sigurnosno-obavještajne agencije, vojno-sigurnosno-obavještajne agencije, svih koji trebaju biti uključeni u aktivnosti. Još jednom ću ponoviti, dakle, da je ta letjelica koja je pala u četvrtak, s obzirom da vidim da ima jako puno konfuzije u javnom prostoru, moram nju rastjerivati i otklanjati sve moguće netočne informacije, bila naoružana. Dakle, nije bila unarmed, nego je bila naoružana. To znamo sada, to se nije znalo u četvrtak navečer, možda se nije znalo u petak, ali zna se sada. Evo, ovo su tragovi bombe, dakle, eksploziva koji je...